nalogu iz europskih institucija. Može? Evo, predsjedniče, kako to komentirate, jeste li to očekivali? U HDZ-ovim redovima su sigurno odahnuli, jer danas ispada da je za HDZ uspjeh i korak naprijed kada uhite bivšeg, a ne sadašnjeg ministra, jer mu barem ne moraju tražiti zamjenu, a sve ostalom da je uhićen netko tko je povezan s HDZ-om i bio u HDZ-ovoj vladi, nažalost, nikoga više ne iznenađuje. Činjenica je ovo da nije prvi put da na ovaj način reagira ured europskog javnog tužitelja. Podsjetit ću na slučaj bivše ministrice Žalac, ovo je sad praktički drugi bivši ministar. Što to govori po vašem mišljenju o, ako da reći, ugledu hrvatske politike u očima europskih institucija? Govori ono što nam je bilo poznato i od ranije, da unatoč ulasku u Europsku uniju nismo uspostavili neovisan da unatoč ulasku u Europsku uniju nismo uspostavili neovisan pravosudni sustav i da tek sada kada smo pustili ured europskog javnog tužitelja se neke stvari u Hrvatskoj ipak mijenjaju, u smislu toga da se i politički moćnici, bilo bivši, bilo aktualni, mogu privesti licu pravde.